proslava blagdana Svetog Petra mjesnog odbora Stari Centar. Manifestacija mjesnog odbora Stari Centar od Ivanja do Petrova završena je proslavom blagdana Svetog Petra. Tim povodom građani su prisustvovali svetoj misi koju je u crkvi Svetog Petra Apostola predvodio mladomisnik Janko Lulić. Današnji sveci, braćo i sestre, nam pomažu otkriti temelje na kojima tu živi i crkva. Kada nas smještaju u izgrađene privide, kad o nama pišu i govore na neprimjeren način, nemojmo se bojati. Darovana nam je dragocjenost i nitko nam je ne može oduzeti. Zajedništvo mještana ovog mjesnog odbora pokazalo se i na pučkom veselju koje je uslijedilo nakon mise. Uz glazbu i pristupačne cijene hrane i pića, svi prisutni izrazili su zadovoljstvo organizacijom u kojoj se jednom godišnje imaju priliku okupiti u velikom broju. Sve najbolje, nemamo kaj drugo reći. Odlično je organizirano i lijepo se ljudi zabavljaju. Koliko vam znači osobno ova organizacija od strane mjesnog odbora? Ne puno, kad sam tu se rodio i tu sam tu živim od prošlog stoljeća. Više sam nego zadovoljan, oduševljen sam. Strijepili smo svi danas, eventualno vrijeme one raspoloži, međutim lijepo je vrijeme, ali najvažnije da su se građani odazvali, da građani uživaju, da građani jedva čekaju i da se jedan put godišnje najdu na ovakvom mjestu. U Visokoj školi za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić 1. srpnja u 15.30 održat će se promocija knjiga Osnove financija autora Milana Vukičevića i Sandre Odobašić te Ekonomska politika autora Teodora Perića. Promocija će se održati u dvorani 2 Visoke škole. Duhovno-obrazovni centar Marijin dvor Lužnica organizira istraživačko-rekreativni kamp koji će se održati od 27. do 30. lipnja. Od 1. do 17. srpnja u dvorcu Lužnica održat će se ljetne radionice namijenjene djeci i mladima. Prijaviti se možete na likovnu i glazbenu radionicu, malu glagoljsku pisarnicu, lužnički fotosafari i drugo.